Možda nekom potrebno objasniti kako se profil fiksira za pod. Petica, čovjek je odabrao da će ići zid dupla laga s jedne strane, dupla laga s druge strane, dobit će zid debljine 10 cm. Ispod ovog profila sam nalijepio onaj filc, jel onu bandažnu traku ili kako se već ona zove, a trojku, jer je čovjek zaboravio kupiti peticu, nije uopće bitno, ona svejedno ne lupa. Bušilica šestica. Nekih 3-4 cm rupica, malo je vruć, stavi se plastična tipla, rekli smo plastične tiple za pod, čekić, to je to, mudro slovo, hvala.